Uoči ponoći 10. prosinca 1999. u Zagrebu je umro dr. Franjo Tuđman, utemeljitelj moderne Hrvatske države i njezin prvi predsjednik. Posljednji se put u javnosti pojavio s već vidljivim bolovima na dan svih svetih na oltaru domovine na Medvedgradu. Kao antifašist, vojnik, a poslije znanstveni istraživač, dr. Franjo Tuđman je i pod cijenu sudskih progona godinama uporno tragao za rješenjima kojima bi se ostvarila hrvatska samostalnost. Pritom je poučen nizom povijesnih iluzija i političkih razdora osmislio perspektivnu sintezu svih pozitivnih odrednica hrvatske politike te zagovarao jedinstvo domovinske i iseljene Hrvatske. Takva je politika donijela pobjedu HDZ-a na prvim demokratskim izborima 1990. a doktoru Tuđmanu predsjednički položaj u dva izborna mandata. Predvodeći hrvatski narod, velikosrpsku agresiju prekinuo je 1991. vojnom pobjedom i priznanjem hrvatske samostalnosti unatoč nesklonosti međunarodne zajednice, a zatim je uspio osloboditi okupirane krajeve pobjedničkim bljeskom i olujom. Šta mi preostaje još da vam obećam? Tuđman je ispunio i to obećanje. Bez žrtava je vratio domovini i oteto hrvatsko Podunavlje. Njegov je životni cilj bio ostvariti demokratsko i bogato društvo sa složnim narodom u suverenoj i uspravnoj Hrvatskoj. Tranzicijske teškoće ostale su do kraja njegova života izazov koji se rješavao s mukom, protkan mnogim političkim nesuglasjima te gospodarskim i socijalnim problemima. Neki od njih nisu riješeni ni do danas. No unatoč svemu, dr. Franjo Tuđman pamti se kao prvi hrvatski političar koji je uspio ujediniti sve narodne snage na putu do neovisne države, tog sna mnogih hrvatskih naraštaja. Imamo svoju Hrvatsku, naša je i bit će onakva kakvi sami želimo.